U Zagrebu je jučer održana parada ponosa koja je u šetnji središtem metropole okupila više tisuća građana. U povorci ponosa našli su se i brojne javne osobe, ali političari, uglavnom oporbenog lijevo-liberalnog bloka. Gradonačelnik Zagreba Tomašević poručuje kako je Zagreb stao uz bok europskim gradovima po pitanju Prajda, ali da još uvijek postoji takozvani desni politički diskurs koji želi ograničiti slobode manjinskih i ranjivih skupina. Na ovu, ali i ostale političke teme pozdravljam goste. U studiju pozdravljam gospodina Željka Sačića, saborskog zastupnika Hrvatskih suverenista. Dobrodošli. A putem Zooma uključit ćemo i odmah pozdraviti saborsku zastupnicu Glasa, gospođu Anku Mrak-Taritaš. Gospođo Taritaš, srdačan pozdrav. Lijepi pozdrav, dobro jutro. Evo i odmah pitanje za vas. Jeste li zadovoljni kako je prošla i parada ponosa jučer u Zagrebu i kakve su poruke poslane sa ovogodišnjeg Prajda? Mislite li stvarno da desne političke stranke, kako su ovdje imenovane, dalje namjeravaju ograničavati ili ograničavaju prava manjina, odnosno transrodnih osoba, kao što smo mogli čuti? Ono što mogu reći, što sam imala prilike vidjeti, mislim da je parada ponosa prošla u redu, da je prošla korektno. Bilo je nekoliko slučajeva zabilježenih. Ono što me malo zabrinulo da su organizatori rekli da ne želi nastupati na televizijama jer da su imali prijetnje i to daje ružnu sliku. Ali globalno je prošla dobro, ali naravno da ove poruke moraju biti jasne. U posljednje vrijeme imamo zaista slučaj desnih opcija, ja ne moram, riješila bih dušu i ne želim reći svih političari koji su sa desnog spektra, ali neki da, koji svoju agendu ili svoj politički nekako naboj pokušavaju raditi na onima koji su najosjetljiviji, onima koji su najlošiji, dakle najlošije pozicionirani u društvu. Da. Ono što je važno i važno je za svako društvo da imamo tu ne samo empatiju, nego stvarnu brigu za sve one koji su najranjiviji, za različite, za drugačije. Dakle, u ovom društvu nas ima svakakvih, i visokih, i niskih, i malih, i plavih, i obojene kože, dakle, u ovom svijetu. I trebamo imati razumijevanje za sve. I to je ono što bi nas trebalo krasiti. Kad vidim da nema razumijevanja, još pogotovo kad neko svoj politički nekako, svoju agendu i svoju političku poziciju pokušava raditi na najranjivijim, to sigurno nije dobro. Gospodine Sačić, vidite li sebe, odnosno jeste li sebe prepoznali kao političara, predstavnika političke desnice koji ograničava i narušava prava manjina u Hrvatskoj? Bogu hvala, s ponosom ističem da ja jesam čovjek koji se uporno zalaže za poštivanje ljudskih prava i sloboda, kojima su sasvim jasne pozicije Ustava Republike Hrvatske i nas političara koji zastupamo te uvjetno rečeno desne i konzervativne, pa možemo reći vjerničke osnove gdje je obitelj u središtu, gdje je Bog u središtu svakog ljudskog djelovanja. Mi nikome ne osporavamo da javno izražava svoje uvjerenja, međutim nikad nećemo dozvoliti da takva manjina, bilo kakva ona bila od 0,1, 0,2% i bilo kakvih problema, nameće svoje stavove i preodgaja nas koji smo tradicijski vezani uz vjeru, Boga, obitelj i tradicionalne vrijednosti Hrvatske. Prema tome, ovo je neodgovorna i doista začuđujuća izjava Tomaševića gdje on unblock ovako generalno osuđuje sve koji nisu uz nas, protiv nas su i oni su konzervativci, nedostojni djelovanja javnog, političkog, gdje nas osuđuju. Znači, mi to sa indignacijom odbacujemo, potvrđujemo da je hrvatsko društvo slobodno, ali nećemo dozvoliti da nam grabe djecu, da nam u vrtićku dob ulaze sa slikovnicama i da nam naše zapravo temeljne vrednote ugrožavaju. Evo, gospođo Taritaš, ja vas sad htio pitati, jesmo li tolerantno društvo ipak? Bojim se da nismo tolerantno društvo. Bojim se da kako ide vrijeme postajemo biti sve manje tolerantni. Ne treba se žestiti. Svako ima pravo na svoje uvjerenje. Svako ima pravo da živi onako kako se najbolje osjeća. Niko nema pravo nekom drugom krojiti kako treba živjeti. Još manje ima pravo nekog plašiti. Još ima manje pravo govoriti. Ja se dobro sjećam i vi se sjećate, nekoliko puta sam bila kod vas u studiju kad je bila tema Istanbulske konvencije, kad se onda plašilo od toga da će se ići u da će biti zajednički zahodi. Dakle, ne plašiti,
ne razvija strah, razvija toleranciju. Svako ima pravo pod ovim suncem naći svoj mali dio, svoju malu nišu u kojoj će živjeti. Niko nema drugom pravo krojiti kako oni treba živjeti. Ta ideja da manjina nameće većini je ideja koja nije apsolutno ne postoji, ali ta manjina, bez obzira koliko ih ima pravo na svoje mjesto pod suncem, ima pravo na život i prema tome od toga trebamo poći i tako trebamo razmišljati, a ne se žestiti i ne plašiti. Najgora je strah od nepoznatog je još najgora opcija. Nema tu straha. Gospodin Sačić također nešto želi reći. Pa poštovani gospođi Mrak-Taritaš, u Božje uše neka vaše riječi dođu, ne da manjina određuje većini i to se slažemo. Međutim, kako ćemo mi reagirati nego ugroženo kada na Hrvatskoj televiziji u programu 3 vidimo u 13 sati dostupno djeci gdje propagiraju da je normalno da dječačić svoju pišu odreže i da bude curica ako on tako se osjeća. Pa to je za nas neprihvatljivo, neshvatljivo, sablažnjavajuće. Mi se grozimo tome, ali djelujemo da to nikad nećete ostvariti. Ne treba se bojati, ne treba se groziti, ne treba sve. Treba samo odgajati djecu, da djeca imaju pravo izbora i da im budu dostupne sve. Danas su djeci, bez obzira, ne možete vi spriječiti, djeci su dostupne sve informacije i treba im biti dostupne sve informacije. Treba ih odgajati na način da oni izaberu put koji je njima najbolji. I niko nema pravo ih osuđivati zašto su izabrali taj put. Da. Evo, gospodin Sačić, sad jedno pitanje. Mislite li da ima više prava i demokracije na ulicama Hrvatske nego u Saboru? Naime, često ste na meti opomena, izbacivanja iz sabornice zbog vaših, istupa. Da, gledajte, pa na ulici uvijek ima više demokracije od stare Atene. Jasna je stvar šta znači forum, šta znači demokracija. Doduše neki put se te granice pređu, ali što se tiče Sabora, u Saboru imamo situaciju da predsjednik Sabora, odnosno predsjedavajući vladajuća većina, često ograničava nas u oporbi kako u ovoj lijevo i desno. Imali smo prilik vidjeti prošli tjedan strašan obračun sa inače mirnim, kulturnim, finim gospodinom Grčićom od strane predsjednika Sabora Jandrokovića, gdje ga po meni potpuno neopravdano izbacio iz sabornice. Ja sam često na meti, ali to je samo znak da vladajuća većina ne želi slušati te moje opore, oštre istine. Na kraju dana vam dođe nekada žao što ste tako reagirali temperamentno ili možda nekoga uvrijedili? Pa, gledajte, ja jako pazim da osobno ne uvrijedim nikoga. Možda neki put izleti, ali moji stajališta su ne ad hominem, nego ad rem. Moja stajališta su obračun sa politikama, ne sa ljudima. I sa gospodinom Deurom. Gledajte, ja sam tu bio napadnut strahovito na jedan divljački, malo je reći primitivan način i jedini način, ja sam prilično, kada analiziram, gledam, ja sam prilično kulturno i prilično sabrano reagirao u odgovoru prema njemu, ali kada analiziramo recimo na lijevom spektru, nikad ne dolazi od ljevice tako bjesomučni napadi prema nama desničarima. Oni se s nama ne slažu ideološki, politički, ali nikad ne šalju poruke osobne mržnje. Međutim, mi, desničari, uvjetno rečeno, pa Hrvatski suverenisti, Domovinski pokret, Most, često smo, Karolina Vidović-Krišto, posebno njoj se čak spočitavalo da mora ići u Vrapče. Pazite, to u Saboru reći kolegici. Vam pameti. Prema tome, apeliram na kolege iz HDZ-a, onaj razumni dio, onaj narodski, neka na svoje vodstvo utiču da svoju, recimo to tako, političku braću ne masakriraju sa jednim klevetama, lažima, manipulacijama. Da. Gospođo Taritaš, evo, potvrda da je ovaj lijevi diskurs i spektar u Saboru ipak tolerantniji od ovoga desnoga. Sada je gospodin Sačić to priznao, ali za vas pitanje, mislite li da u Saboru treba govoriti o odgovornosti resornog ministra vlade kada je riječ o pandemijskim COVID mjerama ili to treba nekako ostaviti ipak u prošlosti i zaključiti taj dio? Dakle, ajdemo redom. Prvo, kolega Sačić je jedanput mene osobno uvrijedio i to dosta ružno, ali što je tu je.
svako ima način na koji govori i koji se u javnom prostoru prikazuje i činjenica je da ne treba osobno vrijeđati, nego treba jasno definirati svoje stavove i činjenica je, to zaista mogu potvrditi, da gospodin Jandroković ima dva aršina, jedan koji vrijedi za njegove, dakle za vladajuće, a drugi koji vrijedi za oporbu i toliko o tome. Ja apsolutno mislim da temu covida ne treba staviti pod tepih. Mi živimo u vrijeme za koje nismo sigurni kad nam može doći neka nova epidemija ili pandemija. Treba napraviti analize i treba dati odgovor koji još uvijek nismo dobili odgovor. Bez obzira da li se mi zalažemo da se cijepimo na način na koji sam se ja zalagala ili imamo dakle one antivaksere koji misle da se ne treba cijepiti i sve ostalo. Dakle, mi imamo 18,5 tisuća mrtvih ljudi koji su umrli od korone s koronom ili bez obzira kako. Da. Odgovor koji resorni ministar treba dati kao prvo, zašto je tako veliki broj mrtvih u Hrvatskoj, kao drugo, kako smo se pripremili za to i kao treće, kako ćemo se u budućnosti pripremiti. Dakle, mi moramo voditi računa da nam se u budućnosti to mora desiti. Živimo u takvom svijetu. Još uvijek nismo baš na kraju sigurni, iako ja zaista vrlo sam oprezna prema teorijama zavjere bilo koje vrste, ali živimo u svijetu za koje još uvijek nismo sigurni da li je taj nesretni virus umjetno stvoren ili na neki način da li izašao iz laboratorija ili ne. Dakle, živimo u svijetu u kojem se stvari mijenjaju drastično. Samo jednu rečenicu. Ja sam jučer prije Lige prvaka gledala, to me jako je zanimalo, pred 20 godina kako su se snimale nogometne utakmice. Pa pred 20 godina su se snimale nogometne utakmice drugačije nego danas. Dakle, živimo u jednom neobičnom svijetu i ja mislim da analizu svega toga naš ministar treba dati. Onaj koji je otišao od heroja i pokazao je kako je od sjaja do očaja sekunda i da vidimo, da naučimo za budućnost. Evo, gospodin Sačić. Pa mi je žao što je gospođa Mrak-Taritaš, kolegica, doživjela moj opravdan istup na jednu njenu presicu koja je mene šokirala kao i sve nas, gdje se ona zalagala otvoreno u jeku pandemije i korona krize, da sve koji se nisu cijepili treba odmah u bodljikavu žicu, da ne smiju, sad je vrijeme, pa rekli se sad je vrijeme da ne idu u dućan, sad je vrijeme da ne idu raditi, sad istisnite i da ne mogu mrnuti iz kuće. Naravno da sam ja reagirao na prikladan način. Ima li neko u saborskim klupama koga niste možda prozvali ili uvrijedili? Pa ima ih, naravno, ima svakog razumnog čovjeka koji zalaže se za svoje ideje na jedan razuman način. Ja, ako se ne slažem, naravno da ne vrijeđam, ali samo bih htio nadopuniti. Evo, kolegica Mrak-Taritaš zna da je ovog trenutka od strane našeg poštovanog kolege Marina Miletića inicijativa na stolu prikupio 24 potpisa za povjerenstvo koje se zalaže da se napravi analiza u Saboru čitavog tog spektra protuustavnih represivnih mjera u vrijeme COVID krize. I ko nije potpisao? Gospođo Mrak-Taritaš. Znači, vaši kolegice i kolege, Možemo, SDP, tamo HNS, HDZ, znači u ključnim trenucima gdje se u bitnome ugrožavaju ljudska prava i slobode, vi ste svi zajedno, od Istanbulske konvencije, od ilegalnih migranata, od referenduma, zabrana referenduma. Pazite, oni hoće narodu uskratiti pravo na demokraciju, od uvođenja vojnog roka. Prema tome, vi ste svi u istom korijenu, Šoroš levo i to je to. Ne mogu se složiti s gospodinom Sačićem. Dakle, ne mogu vama biti svi krivi. Dakle, vi ste u pravu, a svi drugi su u krivu. Bile su neke mjere koje su zaista ugrožavale ljudske slobode i kad su bile te mjere, apsolutno smo bili protiv. Možda vas mogu podsjetiti da je bila ideja da se prate mobiteli i sve ostalo. Da. Ono što apsolutno se slažem, da tema koja je bila da na koronu nismo dobro reagirali, da je bilo niz mjera za koje nisu bile dobre, ali ja ću se i dalje zalagati da se ljudi cijepe i mislim da se treba cijepiti i mislim da je preventiva izuzetno važna i mislim da živimo u svijetu u kojem zaista možemo stradati svaki trenutak. I ono što, još jedan put ponavljam, odgovor, zašto 18,5 tisuća mrtvih u Hrvatskoj? Zašto je Hrvatska tako visoko? Prema tome, svako ima, za ljudske slobode ću se uvijek i ustavna prava zalagati.
i neću se ovako žestiti kao što se žesti gospodin Sačić, nego ću to odgovorno i razumno reći. Gospođo Mrak-Taritaš, ja kao vrstan stručnjak ću vam reći sa zadovoljstvom zašto je 18.000 mrtvih. Zato jer pod utjecajem medija i politike naše zdravstvene službe, prije svega obiteljski liječnici, svi nisu mogli raditi svoj posao. Ljude koji su bili zaraženi tim virusom nisu puštali u svoje ordinacije, preko prozora su ih liječili, preko telefona, dobivali su im temperature, došli su na 39 stupnjeva, 3-4 dana upalo pluća, respirator i šta sad? O tome trebamo, gospođo, pričati. Ajmo sad još jedno pitanje. Vrlo zanimljivo da imamo gospodina Sačića koji je onako opće prakse, razumije se u sve. Ja nikad se ne bih usudila izgovoriti te riječi, ja znam zašto. Ja mislim da to trebaju reći stručnjaci. Gospođo Taritaš, za vas pitanje, naravno i zajedničko i za gospodina Sačića. Kako komentirate zadnju izjavu, ako ste čuli, predsjednika Milanovića, da oni koji su se borili sa pozdravom ZDS, da su mila majka za Ukrajince koji se bore sa pozdravom Slava Ukrajini? Ja bih voljela da gospodin Milanović malo spusti loptu. Mislim da ne treba potpirivati različite strasti u našem društvu. Apsolutno ono što on čini, dakle on je predsjednik svih građana Republike Hrvatske i umjesto da ukazuje na probleme u društvu, ja ću se prvo složiti da ukazuje na probleme na društvu, on ne ukazuje, ali zato jako voli sudjelovati tamo gdje su bilo kakve podjele u društvu i to sigurno nije dobro za naše društvo. Nije dobro društvo dijeliti i dalje. Treba sve stvari koje su riječ o povijesti pospremiti u povijest. Mi 2023. godine još uvijek nismo pospremili povijest na način na koji to trebamo učiniti. Gospodin Sačić. Povjesničari će sasvim sigurno potvrditi ili demantirati našeg predsjednika Milanovića u pogledu pozdrava Slava Ukrajini i tako dalje. Međutim, ja kao sudionik događaja iz 90 godine, 91. rani 90. mogu reći sa velikim ponosom, čašću, zahvalnošću, da sam zahvalan svakom hrvatskom sokolu, svakom branitelju koji je došao braniti domovinu Hrvatsku kada su mnogi pobjegli iz Hrvatske iz različitih razloga, kada nisu smogli hrabrosti. I ti momci tada koji su imali za dom spremni pozdrav ili HOS-a ili dragovoljci su meni bili melem i svima nama Hrvatima koji su branili domovinu Hrvatsku. Iz te pozicije mi im danas zahvaljujemo, mi im se divimo. Naša je ustavna obaveza i zakonska da poštivamo njihova ljudska prava i slobode. Oni nisu tada branili ni NDH, niti Pavelića, oni su branili Ustav Republike Hrvatske. Ali slažete li se oko ove izjave predsjednika Milanovića? Predsjednik Milanović je sasvim sigurno dovoljno upućen da može svoje stavove osobno iznositi. Ja nisam dovoljno historijski tu sada upućen u to, ali za dom spremni u Domovinskom ratu zapravo pripadnicima HOS-a nakon do poda Sokolovi nećemo vas zaboraviti. Uvijek ćemo slaviti vaš Ali znamo da je i prvi predsjednik Tuđman to definirao i regulirao na vrijeme. Ugradio ih je u Hrvatske oružane snage. Izvolite, gospođo Taritaš. Dakle, ono što hoću reći je, apsolutno niko ne osporava sve ono što smo napravili u Domovinskom ratu. Apsolutno je zaista nakon do poda svakom onom koji je sudjelovao, još više onim obiteljima koji su izgubili svoje najmilije. Ali pozdrav za dom spremni je bio ustaški pozdrav, bio je fašistički pozdrav. Treba ga tamo pospremiti i više ne poticati to dalje i završiti priču. Koliko ja znam, bio je za dom spremni i Pavelić, za poglavnika dom spremni, tako meni. 2023. Hoće li kod nas biti sporna i Slava Ukrajini? Pa gledajte. Samo da spomenem jednu utakmicu koja je bila u Njemačkoj kad su bili fašisti i kad su koristili fašistički pozdrav, da su nogometaši napustili utakmicu. Prema tome, to je odnos danas prema nekim stvarima. I treba stvari pospremiti tamo gdje im je mjesto. Sve dok ne pospremimo, mi ćemo ponovo u javnom prostoru imati stvari koje ne trebamo imati. Umjesto da raspravljamo o tome zašto nam mladi odlaze, da raspravljamo, da govorimo o tome da trebamo imati jednu useljeničku, uopće novu politiku. Mi dalje otvaramo stvari koje ne trebamo otvarati. Dakle, od našeg predsjednika Milanovića ja sam očekivala da krene raspravljati o tome. Imaćemo 180.000 strane radne snage, 12% strane radne snage ćemo imati u Hrvatskoj. To su svakako teme. Društvo, što napraviti, a mi se dalje vraćamo u 41.
Da. Sve se mijenja, eto i u Njemačkoj se više, ja vjerujem, to ne bi dogodilo da nogometaši se bave politikom. U Ukrajini, slava Ukrajini je znači temeljni poklič. U Hrvatskoj nikad zaboraviti, a i povijesna komisija, ona za očuvanje s prošlošću, što je Plenković organizirao, kaže kada je HOS u Domovinskom ratu, sva prava i morate osigurati. Evo, dame i gospodo, moramo završiti. Nije odradila posao. Da. Gospođo Taritaš, hvala na vremenu, uključenju. Vama također, gospodine Sačić. Hvala, bila mi je čast. Pozdrav svima i ma gdje je. Hvala lijepo i vama. Lijepi pozdrav. Jednostavnije je u studiju biti. Lijepi pozdrav. Znam. Vidimo se. Hvala. Ženja.